Prava drama odvijala se danas nešto prije 10 sati u Jagnjedovcu, mjestu pored Koprivnice, gdje je muškarac koji je donedavno i živio u toj kući sjekirom razvalio vrata obiteljske kuće, polio je benzinom i zapalio. Nakon toga je tragičnog čina palikuća pobjegao, no ubrzo se vratio i predao pred našim novinarima. U suludom pohodu muškarca bez krova nad glavom ostao je mladi par Jokić, koji je kuću kupio prije 4 godine, a počinitelj je, kako neslužbeno doznajemo, donedavno bio u vezi s majkom Marka Jokića. Važno je napomenuti kako na mjestu događaja nije bilo ozlijeđenih, unatoč tome što je počinitelj sjekirom pokušavao dohvatiti supružnike Jokić, koji su u trenutku podmetanja požara uspjeli pobjeći kod susjede. Sve se u hipu pretvorilo u veliku buktinju. Supružnici Jokić u suzama su gledali stravičan prizor iz susjednog dvorišta. Vatrogasci su vrlo brzo došli na požarište, ali vatra je već bila zahvatila cijeli objekt. Šteta je ogromna. Mještani su u šoku, a ovakav događaj u selu ne pamte. O svim naknadnim detaljima izvijestit ćemo vas kasnije.